U radnom prostoru nutricionistice Vedrane Dučkić upoznali smo Gordanu. Došla je tamo na savjetovanje. U prvom redu zbog toga jer imam Hashimoto sindrom. To je poremećeni rad štitnjače. Koristim terapiju, međutim procijenila sam da bi određene promjene prilagodbe u prehrani mogle poboljšati moje zdravstveno stanje. Gordana nije jedina koja je odlučila okrenuti svoje prehrambene navike zbog nekog zdravstvenog stanja i doći po savjet nutricionista. Ljudi se na taj korak odlučuju iz različitih razloga. Obavljen je jedan vrlo temeljiti razgovor vezan uz moje prehrambene i životne navike koji je trajao duže od sat vremena i nakon nekoliko dana sam dobila prilagođene jelovnike. Razgovara se o svakoj skupini namirnica, o svemu onome što osoba voli konzumirati ili ne voli. Znači, razgovara se o tome da li postoje nekakva ograničenja vezana za alergije ili netoleranciju namirnica. Jednako tako prođe se jedan upitnik vezan uz zdravstveno stanje, znači da li postoji neka bolest koja bi nas ograničavala u izboru namirnica, da li se koristi neka terapija koja možda ima međudjelovanje sa samom hranom. Kada se prođe taj dio upitnika, razgovara se o tjelesnoj aktivnosti osobe, a nakon toga radi se analiza sastava tijela. Analizu sastava tijela radimo jednom metodom, znači metodom bioimpedancije koja je neinvazivna, jednostavna, brza, bezbolna metoda. Njome se određuje sastav tijela, zapravo udio masnoće u sastavu tijela, udio vode u sastavu tijela, nemasne tjelesne mase, ocjenjuje se količina visceralne, znači ne unutarnje masnoće, daje se ocjena fizičkog stanja i stanja metabolizma općenito, određuje se potreba za kilokalorijama za bazalni metabolizam i indeks mase tijela. Sa svim tim parametrima dobiva se potpuna slika o sastavu tijela, kao i o prehrambenim navikama osobe te njezinoj tjelesnoj aktivnosti i potom se kreće u izradu plana prehrane, odnosno jelovnika. Vrlo je važno prilagoditi svakoj osobi individualno plan zato što nismo svi jednaki niti po građi, niti po zdravstvenom stanju, svačiji metabolizam je specifičan. Znači, plan je vođen zapravo samim i razlozima dolaska klijenta, znači to može biti samo regulacija tjelesne mase ili usvajanje nekakvih zdravih prehrambenih navika, do dijetoterapijskih programa kada želimo, znači, povoljno utjecati na zdravstveno stanje klijenta. Upravo se to želi postići kod Gordane. I inače se kaže hrani uglavnom mediteranskom prehranom i novi jelovnici nisu se znatno razlikovali od njezinih dotadašnjih prehrambenih navika, no neke promjene ipak je bilo potrebno uvesti. Ono što sam trebala učiniti je naučiti se da pripremim 4-5 obroka i da svaki od tih obroka sadržava određene namirnice. To je vjerovatno svakome od nas najteži dio promjene. Osobe se često boje da kad dolaze kod nutricionista da će to biti osoba koja će ih drastično ograničiti u konzumaciji nekakvih namirnica koje možda vole. Baš suprotno tome mogli bismo reći da je naš moto siti do cilja. Znači, mi osobi želimo ukazati koliko zapravo kvalitetnih i dobrih namirnica ima i koliko mu toga možemo ukomponirati i ponuditi u sastavu jelovnika. Znači, ne treba se osoba bojati da će biti gladna. To hoće li osoba ili neće uspjeti u svom naumu zbog kojeg je na kraju krajeva i došla na nutricionističko savjetovanje ovisi o mnogo čemu, prvenstveno o volji i stavu koji ima. Pozitivan stav je dakako preduvjet za uspjeh. U svemu tome mora biti cilj razuman i znati da je to jedno putovanje prema željenom cilju. I naravno ono što je jako bitno je potpora okoline, znači uvijek to može biti prijatelj, obitelj, znači uvijek je bolji rezultat kada ste poduprti od članova obitelji ili ljudi koji su vam dragi i koji možda isto onda kroz to usvajaju isto zdrave prehrambene navike. Ja osobno imam volju, a i obiteljska situacija je takva da je to moguće učiniti i za sada mi to ide prilično dobro. Gordani i Vedrani želimo puno sreće na početku njihovog zajedničkog putovanja prema, nadamo se, uspješnom cilju.